LGBT zajednica očekuje da će Skupština na prvom ovogodišnjem zasjedanju usvojiti zakon o životnom partnerstvu lica istog pola, kazao je predsjednik upravnog odbora Kvir Montenegra Daniel Kalezić. On je u intervju za PR centar istakao da očekuje da će poslanici svoj posao uraditi kako treba, glasati za zakon i pokazati da jednako zastupaju ljudska prava svih osoba koje žive u Crnoj Gori. Kalezić je otkrio i da je mnogo parova već u razgovorima o sklapanju partnerstva.